Poštovani gledatelji i gledateljice, ja sam Aida Burgić, a ovo je još jedan podcast Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. U ovom podcastu govorimo o informiranju birača za opće izbore u Bosni i Hercegovini, zakazane za nedjelju 2. oktobra tekuće godine. Moj gost je gospodin Željko Bakalar, član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Gospodin Bakalar je zvanje diplomiranog pravnika stekao na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Mostaru 2004. godine, odbranivši diplomski rad iz ustavnog prava na temu Izborni sistem Bosne i Hercegovine. Nakon pripravničkog staža radno iskustvo kao državni službenik sticao je u institucijama Bosne i Hercegovine, uključujući i Centralnu izbornu komisiju BiH. Nakon toga u dva mandata bio je i savjetnik za pravna pitanja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Odlukom predsjedničkog doma parlamentarne skupštine BiH 20. maja 2020. godine imenovan je za člana Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Od 1. jula 2020. godine do 31. marta tekuće godine obavljao je dužnost predsjednika Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Gospodine Bakalar, dobar vam dan. Dobar dan, hvala na mogućnosti da i u ovoj formi podcasta nešto kažemo o zanimanju za birače u Bosni i Hercegovini. Imajući u vidu evo sve aktivnosti koje Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine provodi u izbornoj godini, zamolila bih vas da nam pojasnite na koji način su birači upoznati sa radom CIK-a BiH i svim aktivnostima koje ova institucija provodi. Pa pazite, birači se upoznaju sa svojim pravima i kroz samo izlaženje na izbore. Međutim, ono što je zakonska obveza Središnjeg izbornog povjerenstva da pravovremeno i kontinuirano informira birače u Bosni i Hercegovini o svim aspektima izbornog procesa, a pogotovo sa njihovim pravom da biraju i načinom na koji to pravo mogu ostvariti. Dakle, zakonom je propisano da Središnje izborno povjerenstvo i objavama u službenim glasilima, ali putem elektroničkih tiskanih medija i drugih formata informira birače, pogotovo u izbornoj godini, kroz različite vrste kampanja koje se mogu strukturirati kroz edukacijske, informativne, ali i one koje su motivacijskog karaktera, a takve kampanje se sprovode uglavnom u periodu recimo mjesec dana pred dan izbora s ciljem da se birači motiviraju da izađu i ostvari svoje pravo glasa. Dakle, evo spomenuli ste tri kampanje, pretpostavljam da je to informativna, edukativna i motivacijska. Možete li nam pojasniti na koji način se navedene kampanje provode i na što se evo iste odnose? Pa, kao što sam i rekao, informativna kampanja je uglavnom vezana za prava birača koji moraju poduzeti još neke dodatne akcije kako bi omogućili sami sebi ostvarenje prava glasa. Kroz sustav pasivne registracije svi birači koji su upisani u središnji birački popis još od 2006. godine su upisani u taj, dakle, popis temeljem činjenice svog punoljetstva, državljanstva Bosne i Hercegovine, ali i prijavljenog prebivališta na nekoj od adresa u Bosni i Hercegovini, nekoj od 143 osnovne izborne jedinice. Dok, recimo, postoje kategorije birača koje nisu upisani u središnji birački popis kroz informativne kampanje, posebno obraćamo pažnju na tu kategoriju birača da im ukažemo na procedure i načine kako mogu ostvariti svoje pravo upisa u središnji birački popis. S druge strane, imamo posebne kampanje za izbjegle i raseljene osobe koje također moraju poduzeti određene radnje da bi ostvarili svoje pravo glasa, kao i osobe koje borave na privremenom boravku van Bosne i Hercegovine. Dakle, posebna kampanja se vodi za upis u središnji birački popis informativnog karaktera, također informativna kampanja se vodi za birače koji žele da ostvare svoje pravo glasa van Bosne i Hercegovine. Edukacijske kampanje su više karaktera da se biračima objasni način kako glasaju na redovitim biračkim mjestima i ovim drugim biračkim mjestima koje se nalaze u zemlji. Dakle, putem mobilnih timova, glasačkim mjestima za glasanje u odsustvu i glasačkim mjestima za glasanje nepotvrđenim kuvertiranim glasačkim listićima i kroz različite vrste kampanja, dakle, TV spotove,
radio džinglove, plakate koji se dakle distribuiraju kroz putem izbornih povjerenstava i na neki način ostvaruje se kontakt sa biračima na samom biračkom mjestu, ti plakati se lijepe na ulazu u biračko mjesto i detaljno se objašnjava biračima kako ostvaruju svoje pravo glasa i kako njihov glas može biti dakle valjan i brojan. Što se tiče ove treće vrste kampanje, to je motivacijska kampanja, ona se dakle vrši u periodu mjesec dana pred same izbore. Uglavnom je usmjerena prema određenim kategorijama birača. To su mlade osobe koje su detektirane kao abstinenti, zatim žene, osobe sa invaliditetom, slijepe, slabovidne osobe. Također kampanja prema mladima i kampanja prema abstinentima, svi kategorijama abstinenata kako bi se motivirali da izađu i ostvare svoje pravo glasa. S druge strane, motiv je jedan respektabilniji uzorak i na neki način veća izlaznost kako bi se i demokracija ostvarila u svom punom kapacitetu. A gospodine Bakalar, evo, kada počinje kampanja Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine upućena biračima? Odmah po raspisivanju izbora. Dakle, ove godine to je od 4. svibnja, a dakle 150 dana prije dana izbora Središnje izborno povjerenstvo raspisuje izbore i automatski počinje kampanja, pogotovo ova informativna koja se odnosi na edukaciju birača o njihovim pravima za upis središnji birački popis i za ostvarenje prava glasa van Bosne i Hercegovine kroz različite vrste telopa, koji se emitiraju putem javnih, ali i nekih drugih emitera, također i kroz neke druge aspekte kojima možemo govoriti u nastavku ovog podcasta. Da. Edukacijska počinje mjesec dana, dakle prije dana izbora i intenzivna je dakle u tih mjesec dana prije izbornih šutnji. A putem kojih medija se evo provodi kampanja Centralne izborne komisije? Dakle, putem elektroničkih, javnih i privatnih, ali i putem tiskanih medija, dakle svih dostupnih medija, također putem portala, komunikacija putem naše web stranice, dakle sve važne, relevantne informacije se objavljuju na web stranici. Mi se zaista trudimo da i o rokovima, i o pravima, i o radnjama koje u određenim periodima koji su neke, dakle, propisane zakonom, ali i one koje nisu, čini Središnje izborno povjerenstvo, sve u cilju edukacije prevashodno birača, ali i drugih sudionika u izbornom procesu, kao što su politički subjekti, promatrači, mediji i tako dalje. A s obzirom da je CIK BiH za ove izbore pokrenula aplikaciju e-portal, da li su birači o istom bili upoznati, evo i na koji način? Pa pazite, ja moram da se zahvalim misiji OSCE-a u Bosni i Hercegovini koja je dala potporu Središnjem izbornom povjerenstvu. Zbilja, bez te potpore i ova aplikacija koja je iznimno važna, ali i neke druge, ne bi bile realizirane jer kroz proračunska sredstva koja su planirana i kad su nam dostupna, a znate da nam nisu bila dostupna dugo vremena, nemamo mogućnosti, razvojne mogućnosti za određene sekvence u izbornom procesu, pogotovo one koje se tiču same digitalizacije. Ova aplikacija, dakle, pred samo raspisivanje izbora ugledala, hajmo reći, softverski svjetlo dana, odobrena je i prihvaćena od strane Središnjeg izbornog povjerenstva, stavljena u funkciju i mi smo faktički kroz ove informativne kampanje apsolutno nakon same objave izbora, kroz jedan video tutorial, kroz naputke, kroz formu podcasta koji je naš šef sektora za izbore, prvi podcast je rađen upravo na navedenu temu, informirao birače o ovoj novoj mogućnosti da putem online prijave, putem e-portala, e-izbori, se prijave i registriraju da ostvare svoje pravo glasa van Bosne i Hercegovine i smatramo da je to jedna vrlo uspješna aktivnost. Evo ovih dana smo finalizirali i završeni, dakle, rok za tu prijavu.
Evo, istekao je rok za prijavu birača koji glasaju izvan naše države. Da li je CIK BiH u cilju animiranja birača da se prijave provodila i neke druge aktivnosti? Naravno, to su redovite aktivnosti Središnjeg izbornog povjerenstva. To možemo podvesti pod određenu vrstu motivacijske kampanje, ali i kroz zakonsku obvezu Središnje izborno povjerenstvo u suradnji sa Ministarstvom inozemnih poslova Bosne i Hercegovine provodi aktivnosti edukacije i kontakata sa biračima van Bosne i Hercegovine u cilju i njihove edukacije i informiranja kako mogu da se prijave ovaj put i putem, dakle, ove online platforme, online aplikacije e-izbori. Članovi Središnjeg izbornog povjerenstva i uposlenici tajništva Središnjeg izbornog povjerenstva su posjetili određene destinacije gdje borave dominantno građani Bosne i Hercegovine koji imaju interes da ostvare to svoje pravo. Dakle, imamo dvije kategorije birača koji ostvaruju pravo za glasanje van Bosne i Hercegovine. To su oni koji se prijave da glasaju putem pošte. I druga kategorija, to su birači koji iskažu želju da svoje biračko pravo ostvari na biračkim mjestima koja bi se formirala u diplomatsko-konzularnim predstavništvima. I dakle, kroz ovu kampanju i kroz neposredan kontakt sa našim državljanima, pogotovo u zemljama gdje je pojačan interes, mi smo, mogu reći, iskazati veliko zadovoljstvo, imali taj kontakt i feedback koji smo dobili od birača i ono što se pokazalo kao jedan trend u ovom izbornom ciklusu nakon kontakata s biračima i objašnjenja i nekih sitnih detalja koji se čine nama, koji smo u Središnjem izbornom povjerenstvu, jako poznati. Detektirali smo, dakle, da birači to apsolutno ne razumije, nemaju dovoljno informacija, osim ako im to prinesemo u tim direktnim kontaktima. Ovo što je trend i što mogu sa zadovoljstvom da iskažem da je nakon posjete članova i državnih službenika iz tajništva Središnjeg izbornog povjerenstva destinacijama, uglavnom u Europi, europske države su bile u pitanju, dakle, imamo porast broja prijava za ostvarenje prava u diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Kad govorimo i o broju birača na određenim destinacijama, a i o činjenici da ćemo vrlo izvjesno, to još čekamo, dakle, da se napravi jedna analiza, otvoriti mnoga diplomatsko-konzularna predstavništva Bosne i Hercegovine i svijetu za birače, da ostvare na biračkom mjestu u DKP-u svoje pravo glasa kao jedna, hajmo reći, situacija koja nije imala toliko zamaha i odjeka u nekim prethodnim izbornim ciklusima. Gospodine Bakalar, birači u Bosni i Hercegovini glasaju na dva načina, većinskim glasom i preferencijalna lista. Da li se planira edukacija i informiranje birača o načinu popunjavanja glasačkih listića? Pa tako je, planira se. To je ta edukacijska kampanja. Uglavnom se provodi kroz TV spotove i plakate koji se zovu nominalno Kako glasati, gdje se detaljno objašnjava kako se ispunjava listić, kako bi birači imali svoje preferencije i prema političkim subjektima i u sustavu otvorene liste prema kandidatima unutar lista političkih subjekata, ali i kako da njihov glasački listić bude ispunjen, kako bi bio važeći. A na koji način se birači u našoj zemlji mogu upoznati, na kojem biračkom mjestu mogu ostvariti svoje biračko pravo? Pa ima više načina. Dakle, Središnje izborno povjerenstvo je omogućilo još od 2008. takozvani SMS centar, gdje je slanjem poruke koja sadrži jedinstveni matični broj građanina na jedinstveni broj za sva tri telekom operatera. On je bio 091-12-1212. Birač vrlo jednostavno i u kratkom roku može saznati koje je njegovo biračko mjesto. S druge strane, putem web stranice Središnjeg izbornog povjerenstva, unosom jednostavnim podataka, imena, prezimena, jedinstvenog matičnog broja, dakle, dobije se podatak koje je redovito biračko mjesto na koje je birač upisan. Kažete, molim vas, da li su elektronske medije u obavezi da emitiraju TV spotove i radio džinglove koji su upućeni biračima? Dakle, javni jesu u zakonskoj obvezi, međutim, moram istaći zadovoljstvo da
i privatni elektronski mediji redovito emitiraju, dakle, i TV spotove i džinglove i telope koje, dakle, kreira Središnje izborno povjerenstvo ili svojih proračunskih sredstava ili putem donacija naših međunarodnih partnera. Evo za kraj, gospodine Bakalar, koje su aktivnosti CIK-a BiH u narednom periodu planirane, a u cilju je li informisanja birača o izbornom procesu? Pa planiran je niz aktivnosti, dakle, uglavnom radi se opet uz pomoć misije OSCE-a, dakle, snimanje više TV spotova koji će se odnositi i na onaj dio koji se odnosi kako glasati. Zatim planirane su i neki TV spotovi koji se odnose na zlouporabu biračkog prava. Rad biračkih odbora, dakle, samo promatranje izbora, motivacijski TV spotovi koji će ići za motiviranje mladih, žena, osoba sa hendikepom i, dakle, generalno apstinenata. Mada imamo, dakle, i u planu i razvoj nekih dodatnih aplikacija. Ono što je izvjesno, danas smo imali prezentaciju da će biti aktivirana aplikacija za smart telefone e-birački odbor za sve članove biračkih odbora. To smo radili sa udrugom izbornih zvaničnika. Imamo još neke aktivnosti koje su u planu, koje bih ja vrlo rado najavio, međutim nisu još uvijek 100% izvjesne, pa evo, obzirom da imamo informaciju da će se ovaj podcast emitirati vrlo brzo, ne bih u ovom momentu o tome govorio, ali u svakom slučaju kroz ove kampanje i kroz informiranje i birača i ostalih sudionika u izbornom procesu, Središnje izborno povjerenstvo će u narednom periodu iskomunicirati taj segment. Gospodine Bakalar, hvala vam što ste našli vremena za ovaj razgovor. Evo, vjerujem da smo dali korisne informacije biračima, ali i svim učesnicima u izbornom procesu. Nadam se ja. Hvala vam. Poštovani gledatelji i gledateljice, bio je ovo još jedan podcast Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, kojeg Centralna izborna komisija BiH realizira u saradnji sa Udruženjem izbornih zvaničnika u našoj zemlji i uz podršku ambasade Švicarske Bosne i Hercegovine. Do narednog podcasta, doviđenja.